Sigurno ste čuli za Franjevačku mladež koju popularnije zovu Frama. Ali naš Miljenko Karačić nije otišao bilo gdje, nego na Humac kod Ljubuškog u najstariju zajednicu Frame u Hercegovini. Nova Franjevačka crkva na Humcu pokraj Ljubuškoga u predvečer je blješti posebnim sjajem. Svake nedjelje na večer ispune je mladi. Pjevačka sekcija Franjevačke mladeži Frame pjeva uz misu. Frama s Humca najstarija je u Bosni i Hercegovini. Osnovana je 1992. godine, danas ima 110 članova. Frama to znači zajednica mladih koji su okupljeni da slijede Krista po primjeru svetoga Franja Asiškoga. Koje su aktivnosti koje imate? Aktivnosti, znači djelujemo na svim područjima što se tiče naše župe. Imamo karitativnu kuću ovdje u nas kod crkve Svete Kate, gdje smo aktivni u području volontiranja, odnosno pomaganja siromašnima, dijeljenju paketa za blagdane, a i također svakim danom raspolažemo sa potrebnim namirnicama koje su potrebne našim župljanima. Zatim imamo sekciju dramsku koja priređuje posebne predstave za prigode određene. Mladi okupljeni u Frami pokrenuli su je obilježavanje stradanja fratara i katoličkog puka u Ljubuškom za vrijeme Drugoga svjetskog rata i poraća. Procesijom do stratišta stradalih i molitvom mladi žele prije svega odati počast svim žrtvama, ali i upozoriti na istinu koja se desetljećima prešućivala. Mladi nisu opterećeni prošlošću, nisu opterećeni onim što se dogodilo, upućeni su u toj mjeri ukoliko mi govorimo i u školama i na Frami, na misama, što se to dogodilo. I oni to prihvaćaju rado srcem i bez ikakvog opterećenja sudjeluju u ovakvim događajima. Mladi svih uzrasta iz Ljubuškog rado pristupaju Frami. Potvrđuje to i voditeljica formacije. Moj zadatak je pripremiti mlade da prođu formaciju za obećanja. Vodim glasnike Svetog Franje, to su svi učenici 8. razreda koji se nastoje što bliže približiti, koji se nastoje upoznati sa vjerom, evanđeljem i sa Svetim Franjom i njegovim životom. Zatim simpatizere Svetog Franje, to su svi učenici srednjih škola koji nisu prošli formaciju glasnika, te vodim i čitalačku sekciju i svi se nekako trudimo da svojim glasom proslavimo Gospodina. Svećenici iz Franjevačkog samostana na Humcu sretni su što sve više mladih aktivno sudjeluje u duhovnom životu župe. Sve više mladih ljudi vide da je jedna duhovnost put koji je nužan u ovakvim vremenima. Osnivaju se molitvene zajednice, evo, moji mladi iz Frame svakako sudjeluju na različitim događajima i na molitvenim seminarima. I evo, zadovoljni smo. A zadovoljni su i mladi. U Frami su pronašli idealno mjesto za druženje i novi smisao života prema uzoru Svetog Franje.